igrač Zadra, Josip Soben, Josip, izvoli. Prvo čestitam gostima na pobjedi. Moram reći da sam prije utakmice vidio veliku želju na svim igračima. I znali smo šta nam ova utakmica može dobiti, da igramo protiv puno kvalitetnijeg protivnika i da moramo ući čvrsto, kako što se kaže, potući se s njima, dobiti podršku publike i mislim to je jedini način bio da pobjedimo. Mi smo to prvo poluvrijeme sve i napravili, zaustavili smo ih na mali broj koševa, međutim u drugom poluvremenu smo pali, mislim da je njihova kvaliteta, dužina klupe i sve ostalo bilo presudno. Mi se okrećemo sljedećoj utakmici za koju ćemo se dobro pripremiti da probamo osigurati ostanak. Hvala Josipu, slobodno.